Srpski MMA borac Aleksandar Ilić odlučio je da se uključi u humanitarnu akciju za liječenje Sofije Markuljević. Joker je odlučio da svoj šampionski pojas Megdana stavi na aukciju i sam novac donira za liječenje male Sofije. Ovim potezom Aleksandar je pokazao koliko je veliki čovjek i da svi treba da budemo ljudi kada je nekom pomoć potrebna. Aukcija traje do 30. jula, Aleksandar će lično da uruči pojas, trenirat će i večerat će kao znak zahvalnosti onom ko pobjedi.